Nastavljamo tumačenje Ivanovog evanđelja, 18. poglavlja Isusove muke. Molimo gospodina da možemo kroz ove velike dane ući dublje u događaje Isusove muke, shvatiti tu ljubav koju on otkriva u svojoj muci. Da nam Duh Sveti pomogne da razumijemo riječi, da nam budu hrana, svjetlost za naš život, da nam budu svjetlost da nam osvijetle Boga, njegovo tajstvo ljubavi koju On ima za nas. Ivan nastavlja u 28. retku. Na to odvedoše Isusa od Kajfe u dvor upravitelja. Bilo je rano jutro. I oni ne uđoše da se ne okaljaju, već da mognu blagovati Pashu. Pilat tada iziđe pred njih i upita: kakvu tužbu iznosite protiv ovoga čovjeka? Odgovore mu: kad on ne bi bio zločinac, ne bismo ga predali tebi. Reče im na to Pilat: uzmite ga vi i sudite mu po svom zakonu. Odgovoriše mu: Židovi, nama nije dopušteno nikoga pogubiti. Da se ispuni riječ Isusova kojom je označio kakvo mu je smrću umrijeti. Na to Pilat uđe opet u dvor, pozove Isusa i upita ga: ti li si židovski kralj? Isus odgovori: govoriš li ti to sam od sebe, ili ti to drugi rekoše o meni? Pilat odvrati: zar sam ja Židov? Tvoj narod i glavari svećenički predadoše te meni. Što si učinio? Odgovori Isus: kraljevstvo moje nije od ovoga svijeta. Kad bi moje kraljevstvo bilo od ovoga svijeta, moje bi se sluge borile da ne budem predan Židovima. Ali kraljevstvo moje nije odavde. Na tomu reče Pilat: ti si dakle kralj. Isus odgovori: ti kažeš, ja sam kralj. Ja sam se zato rodio i došao na svijet da svjedočim za istinu. Tko je god od istine, sluša moj glas. Reče mu Pilat: što je istina? Isus je dakle odveden od Kajfe prema Pilatu. Žele ga osuditi, žele ga ubiti. On je onaj koji će biti smaknut. Isus označava da će biti, kaže da će se ispuniti riječ, da će biti umrijet, da će umrijet na križu. Pilat kaže: kakvu tužbu iznosite protiv njega? Pita ove koji su ga došli odbaciti, osuditi. I kakva je to tužba protiv Isusa? Na drugom mjestu čitamo da je Isus prošao zemljom čineći dobro. Nikakvo zlo nije napravio. Ništa loše. Činio je samo dobro. Ozdravljao ljude. Liječio. Oslobađao. On je sama dobrota. Oni mu traže zamjerku. Ne mogu je naći. Traže mu slabu točku. Ne mogu je naći. Traže mu grijeh. Nema ga. Koja je tužba? Nema tužbe. Sve je laž. Potpuno nevin. Bit će optužen. I to je jaka slika za svijet u kojem živimo. Oni koji su nekada bez krivnje bit će optuženi, bit će osuđeni. Svijet u kojem živimo sklon je i može sasvim pravedne ljude osuditi, odbaciti, jer im smetaju, jer im se protive, jer se ne uklapaju njihove namjere, jer smetaju. Takav je bio Krist, takvi su bili mnogi kroz povijest. Tama ne podnosi svjetlost. Židove vidimo koji su doveli Isusa Pilatu, žele da ga pogubi. I zaista njima nije dopušteno pogubiti, jer su Rimljani oduzeli Sinedriju, židovskom vijeću, pravo da ubiju. Isus bi inače trebao biti kamenovan, ali oni žele da bude raspet jer ga ne smiju ubiti. Pilat ispituje Isusa. Provodi nad njim rimsko pravo ispitivanja. Traži mu tko je on, što je on. Postavljamo mnoštvo pitanja. Vidimo, Isus
i odgovara, daje odgovore. Pilat se zanima za njegov slučaj, istražuje, pita ga, ti si židovski kralj. I mi vidimo da Pilat kroz razgovor polako postaje svjestan da na Isusu nema krivice. I on to kaže u 39. retku, nakon što je završio razgovor s njim, izašao je pred Židove i rekao da ne nalazim na njemu nikakve krivice. Upravo je to, kao što su Židovi nisu našli krivice, tako i Pilat, rimsko pravo, tadašnje najbolje što je moglo poznavati, ispitivanje čovjeka, nema na njemu nikakve krivnje. To je prava riječ. Da se vratimo na ovaj razgovor Isusa i Pilata. Isus kaže da kraljevstvo moje nije od ovoga svijeta. To je ono zbog čega je on došao. Da kraljevstvo Božije koje nije od ovoga svijeta, da uđe u ovaj svijet, da ga preobrazi. Zaustavimo se na ovome trenutku i molimo gospodina da shvatimo da je njegovo kraljevstvo dolazi kroz Isusovu muku. Gospodine, pomozi nam da dublje zaronimo u Tvoju muku, shvatimo da se kraljevstvo probilo silom, Tvojom ljubavlju, snagom, ne silom nasilja, nego silom ljubavi, koja nije nasilna. Duše sveti, pomozi nam da shvatimo da ovo kraljevstvo kojem govoriš dolazi i otvara se Tvojom mukom. Božji svijet dolazi na neočekivan način, kroz patnju, kroz umiranje. A taj svijet, to je svijet istine koju ti kažeš da si ti kralj istine, kralj koji se rodio da svjedoči za istinu. U Tvom svijetu, gospodine, svijetu Božijem vlada jedan zakon istine i ljubavi. Ljubave koja je sama istina, istine koja je ljubav. To je ono što je potrebno ovom svijetu. Ovom svijetu kojem je laž, u kojem je neistina, u kojem ne izgovaramo i ne dijelimo s drugima istinu, u kojem zaboravljamo da čovjek živi od istine, da naši odnosi žive od istine i da samo istina donosi slobodu, da samo istina donosi ono, onaj svijet kraljevstva Božijega. Ispitivanje pred Pilatom, svjesni smo, otkriva nam svu brutalnost svijeta koji odbija prihvatiti istinu, koji tvrdi da svatko ima neku svoju istinu, koji niječe mogućnost spoznaje istine. Isus kaže, ja sam se rodio, došao da svjedočim za tu istinu. Molimo te, gospodine, da u ove svete dane shvatimo dublje, prihvatimo Tvoju istinu, da si Ti istina, da je Tvoja riječ istina, da nam je darovana istina. Molimo te da sve ovo što slušamo i evanđelje istine uđe dublje u naše živote, da si Ti za istinu bio spreman umrijeti, da si Ti umro iz ljubavi prema istini, da si Ti, gospodine, sama istina. I da nas dolaziš pohoditi u ovom svetom tjednu. Svetom tjednu velike istine otkrivenja. Tjednu u kojem padaju ljudske maske, ali kojem se otkriva Tvoje lice. Ovo je tjedan kada se pokazuje zloća ljudska, otkriva se istina o slabosti ljudskoj, o tome koliko je čovjek spreman Boga ubiti, odbaciti iz ovoga svijeta. Padaju maske. Tvoja muka, gospodine, odbacivanje tebe i danas otkriva da je svijet i dalje u stanju u kojem su bili oni koji su te osudili i odbacili. Svećenici, farizeji, pismoznanci, Pilat, vlast, ljudi. Otkriva se čovjek u svoj svojoj bijedi kao onaj koji tebe odbacuje. U isto te vrijeme želi i traži, ali te ne želi. Onakoga kakav mu se nudiš, želi Boga po svojoj mjeri, ali nam se otkriva Tvoje lice, lice ljubavi, lice, milosrdno lice,
lice Oca Nebeskog koji prihvaća i odbačenost, koji prihvaća i osudu, kako bi došao tom čovjeku koji ga ubija, koji ga odbacuje, koji mrzi svjetlo. Bog se ne umara u svojoj ljubavi. Bog ustraje, jer je njegovo kraljevstvo, kraljevstvo ljubavi. I ono dolazi do nas i kroz ove dane, neka dođe i u tvoje i moje srce još više i još dublje.